mjeseci ići u zatvor, odgađalo se odloženje tog zatvora, te kazne, i da bi sada se kazna prenamijenila u uvjetnu, 16 mjeseci zatvora uz 5 godina uvjetno. Smatrate li da to Ivana Turudića kompromitira u ovom natječaju za glavnog državnog? Evo, to stvarno ne znam, nisam ni uspio niti naslov pročitati. Gospodina Hermana Vuk ne poznam, ne znam što se dogodilo s njegovom majkom, ne znam, ali vidim da je Buru veliko izazvao svojom kandidaturom gospodin Turudić, koji je sam priznao da se druži sa pojedinim visokim dužnosnicima HDZ-a. Mislim da bi za njega, za njegovu sudačku čast, bilo najbolje prvo da nije niti se kandidirao, ali i sada, ako se takve stvari događaju, da povuče kandidaturu i da se... Pa ja sad ovo sam u privatnim razgovorima znao reći, mislim da je on onaj zec koji sad trči za nekoga drugoga. Da će privući pozornost svih medija, svih političara, a da će zapravo onaj koji je odabran da će proći. A zbog čega ta druga osoba bi trebala zeca, mislite da postoji tu nekakvi kompromis? Pa pretpostavljam da postoje, pretpostavljamo da postoje, jer samo činjenica da glavnog državnog odvjetnika imenuje većina u Saboru odmah da naslutiti da politika upravlja s tim čovjekom. Znači, politika određuje ko će biti i vjerovatno kako će raditi. Vjerovatno i kako će raditi.